Dobar dan, dragi učenici. U današnjoj video lekciji iz matematike u sedmom razredu rješavat ćemo probleme u geometrijskim zadacima putem sustava linearnih jednadžbi. Vježbat ćemo kako izreći, zapisivati i provjeravati rješenje u zadacima s riječima. Prvi zadatak. Mirta ograđuje cvjetnjak pravokutnog oblika kojem je jedna stranica 3 puta veća od druge. Ogradica cvjetnjaka trebala bi biti duljine 32 metra. Kolika je površina cvjetnjaka? Rješenje. Neka je x dulja, a y kraća stranica pravokutnika. Prema formuli opsega, zbroj 2x i 2y je 32. Stranica x jednaka je trostrukoj vrijednosti stranice y. Kad se problem prevede u matematički izraz, dobije se sustav linearnih jednadžbi s dvije nepoznanice. 2x plus 2y jednako 32 i x jednako 3 puta y. Sustav riješimo metodom substitucije. Prvu jednadžbu ćemo skratiti s 2. Dobivamo x plus y jednako 16, drugu prepisujemo x jednako 3y. Umjesto x u prvu jednadžbu upisujemo 3y. Dobivamo 3y plus y jednako 16, 4y jednako 16, dijelimo sa 4, y jednako 4 cm. Za y jednako 4 cm, lako dobivamo x. X je 3 puta 4, dakle 12 cm. Stranice pravokutnika su 12 cm i 4 cm. Površina pravokutnika, a time i površina cvjetnjaka, je 12 puta 4, jednako 48 cm kvadratnih. Provjera rješenja. Rješenje je uređeni par 12 i 4. Prema uvjetu zadatka, cvjetnjak je pravokutnog oblika kojem je jedna stranica 3 puta veća od druge, a ogradica cvjetnjaka trebala bi biti duljine 32 metra. Kako smo rekli, opseg 2x plus 2y jednako 32 i x jednako 3 puta y. Umjesto x pišemo broj 12, a umjesto y broj 4. Dobivamo 2 puta 12 plus 2 puta 4 jednako 32 i 12 jednako 3 puta 4. Računamo 24 plus 8 jednako 32 i 12 jednako 12. U obje jednadžbe dobivamo da je lijeva strana jednaka desnoj, dakle rješenje je točno. Drugi zadatak. Kolike su duljine stranica paralelograma kojemu je opseg 28 cm, a razlika duljina stranica 4 cm. Rješenje. Neka je x dulja, a y kraća stranica paralelograma. Prema formuli opsega, opseg je jednako 2x plus 2y, zbroj 2x i 2y je 28, razlika x i y je 4. Matematički to izgleda ovako. 2x plus 2y jednako 28 i x minus y jednako 4. Prvu jednadžbu skratimo s 2 i dobivamo x plus y jednako 14, drugu prepisujemo x minus y jednako 4. Zbrajamo jednadžbe, y se pokrate i dobivamo x plus x jednako 14 plus 4, 2x jednako 18, dijelimo s 2, x jednako 9. Za x jednako 9 uvrštavamo primjerice u drugu jednadžbu, dobivamo 9 minus y jednako 4, minus y jednako 4 minus 9, minus y jednako minus 5, dijelimo s minus 1 i y jednako 5 cm. Stranice paralelograma su duljine 9 cm i 5 cm. Razlika duljina stranica 9 cm i 5 cm
je 4 cm, a opseg paralelograma s duljinama stranica 9 cm i 5 cm je 28. Provjera. Rješenje je uređeni par 9 i 5. Prema uvjetu zadatka, opseg paralelograma je 28 cm, a razlika duljina stranica 4 cm. Matematički smo zapisali ovako. 2x plus 2y jednako 28 i x minus y jednako 4. Sada umjesto x upisujemo broj 9, a umjesto y broj 5. Dobivamo 2 puta 9 plus 2 puta 5 jednako 28 i 9 minus 5 jednako 4. Rješavanjem dobivamo da je lijeva strana jednaka desnoj u obje jednakosti, dakle rješenje je točno. Treći zadatak. Opseg jednakokračnog trokuta je 16 cm, a krak je za 1 cm kraći od osnovice. Kolike su duljine stranica tog trokuta? Rješenje. Neka je x duljina osnovice, a y duljina kraka jednakokračnog trokuta. Prema formuli opsega, zbroj x i 2y je 16. Duljina stranice y jednaka je duljini stranice x umanjenoj za 1. Matematički to izgleda ovako. X plus 2y jednako 16 i y jednako x minus 1. Sustav rješavamo metodom substitucije. Umjesto y u prvu jednadžbu pišemo x minus 1. Dakle, x plus 2 puta x minus 1 jednako 16. Rješavamo zagradu tako da pomnožimo svaki član u zagradi. X plus 2x minus 2 jednako 16. 3x jednako 16 plus 2. 3x jednako 18. Cijelu jednakost dijelimo s 3. Na posljetku x jednako 6. Za x jednako 6, y je 6 minus 1, dakle y je 5 cm. Duljina osnovice jednakokračnog trokuta je 6 cm, a duljine krakova iznose 5 cm. Provjera. Rješenje je uređeni par 6 i 5. Prema uvjetu zadatka, opseg jednakokračnog trokuta je 16, a krak je za 1 cm kraći od osnovice. Prema formuli za opseg, opseg jednako od x plus 2y, dakle 16 jednako 6 plus 2 puta 5. Za x upisujemo vrijednost 6, a za y upisujemo vrijednost 5. Dobivamo da je lijeva strana jednaka desnoj, dakle prvi uvjet je ispunjen. Krak je za 1 cm kraći od osnovice, duljina osnovice iznosi 6 cm, a duljina kraka iznosi 5 cm, što je točno. Četvrti zadatak. Opseg jednakokračnog trokuta je 23 cm. Kad bi se duljina osnovice umanjila za 2, trokut bi bio jednakostraničan. Izračunajte duljinu stranica tog trokuta. Rješenje. Neka je x duljina osnovice, a y duljina kraka jednakokračnog trokuta. Prema formuli opsega, zbroj x i 2y je 23. Trokut bi bio jednakostraničan kad bi duljina osnovice x umanjene za 2 bila jednaka duljini kraka y. Prevede li se problem u matematički izraz, dobije se sustav dviju linearnih jednadžbi s dvije nepoznanice. X plus 2y jednako 23 i y jednako x minus 2. Sustav riješimo metodom substitucije. Umjesto y u prvu jednadžbu pišemo x minus 2. Dobivamo x plus 2 puta x minus 2 jednako 23. Rješavamo zagradu x plus 2x minus 4 jednako 23. 3x minus 4 jednako 23, 3x jednako 23 plus 4, 3x jednako 27, dijelimo s 3,
dobivamo x jednako 9. Za x jednako 9, y je 9 minus 2, y je 7. Duljina osnovice je 9 cm, a duljina kraka 7 cm. Provjera. Rješenje je uređeni par 9 i 7. Prema uvjetu zadatka, opseg jednakokračnog trokuta je 23 cm. Kada bi se duljina osnovice umanjila za 2, trokut bi bio jednakostraničan. Dakle, opseg jednakokračnog trokuta x plus 2y jednako 23, a y jednako x minus 2. Umjesto x pišemo broj 9, a umjesto y broj 7. Dobivamo 9 plus 2 puta 7 jednako 23 i 7 jednako 9 minus 2. Rješavajući dobivamo da je lijeva strana jednaka desnoj, dakle rješenje je točno. Kako biste ponovili nastavnu građu o primjeni sustava dviju linearnih jednadžbi s dvijema nepoznanicama u geometrijskim zadacima, riješite radni listić koji je zadan poveznicom sustav 03 ili ga potražite QR kodom. Hvala vam na pozornosti, dragi učenici. Ugodan rad!